posebna pjesma. Mi smo je danas dobili i vi ste je danas dobili. Mi smo u pola sata prednosti. Ali je pjesma ozbiljna i stvarna i neka bude molitva nas svi ovdje s ovoga mjesta. Neka bude iz dubine našega srca, neka bude stvarno prije što čujemo riječ, naš vapaj, naše nutrine, Bogu Ocu našemu, da usliši sa neba i da pohodi svoj narod. Srca. Ako narod moj mi me